Poštovani i dragi ljubitelji umjetnosti, dobro večer i dobrodošli u Muzej Đakovštine na otvorenje izložbe slika akademske slikarice Marijane Pažin Ivešić pod nazivom Network niti postojanja. Ovom izložbom Muzej Đakovštine nastavlja svoj raznoliki i kvalitetan sadržaj o čemu govori i ova izložba. Marijana Pažin Ivešić rođena je u Mostaru gdje je završila srednju školu primijenjenih umjetnosti, zatim Akademiju likovne umjetnosti u Širokom Brijegu te poslijediplomski studij slikarstva. O njezinu zrelu umjetničkom izričaju koji ruši sve jezične, kulturne i prostorne barijere svjedoči univerzalni vizualni govor potičući nas na promišljanje, osjećajnost i dijalog. O samoj izložbi nešto će nam više reći autor ove izložbe, ali ujedno i autor kataloga izložbe, gospodin Vladimir Filipović, a nakon toga će nam se obratiti i gradonačelnik Marin Mandarić. Pa evo ja bih prvo dala riječ gospodinu Vladimiru Filipoviću, inače višem predavaču na Filozofskom fakultetu u Mostaru i ujedno kustosu u Muzeju moderne umjetnosti također u Mostaru. Izvolite. Hvala ravnateljici Božić, sve vas srdačno pozdravljam. Evo, kao što je ravnateljica rekla, ja sam Vladimir Filipović, kustos u Muzeju moderne umjetnosti Sveučilišta u Mostaru i asistent na Filozofskom fakultetu, isto na Sveučilištu u Mostaru. Srdačno pozdravljam ovdje gradonačelnika gospodina Mandarića i moju dragu prijateljicu i umjetnicu Marijanu Pažin Ivešić na otvorenju ove izložbe Network niti postojanja. Ja, evo da se ne bi nešto izostavilo, bih htio pročitati jedan dio ovoga što sam zapisao u katalogu kojeg imate već u vašim rukama o cjelokupnom stvaralaštvu Marijane Pažin Ivešić koje počiva na apstrakciji, ne samo kao stilu, nego kao i misaonom procesu. Apstrakcija za nju znači redukcija suvišnog, traženje biti. Ona svijet promatra kroz filter jednostavnosti i ljepote, nastojeći iz mnoštva izvući ono što je bitno, ono što ima snagu, oblikovati našu unutrašnjost. U vremenu koje trenutno živimo, u kojem nas zasipa mnoštvo površnih informacija, Marijanina umjetnost podsjeća na ono što je trajno, na ljudsku potrebu za smislom, na neraskidivu povezanost duha i materije, na sagledavanje čovjeka u beskraju svemira. Njena umjetnost nije bijeg od stvarnosti, nego je most između vidljivog i nevidljivog, između opipljivog i zamišljenog. U njezinim dijelima mreže postaju simbol odnosa čovjeka prema prirodi, čovjeka prema drugome, čovjeka prema samome sebi, ali i čovjeka prema božanskom, beskonačnom univerzumu koji ga okružuje. Izložba Network niti postojanja, tako postaje i metafora života. Svatko od nas je tek jedna nit, krhka i tanka, ali neizostavna. Tek kada se te niti isprepletu, kada se spoje u mrežu, nastaje čvrsta struktura koja može nositi smisao, ljepotu i kontinuitet. To je mreža koja pulsira poput živog organizma, u kojoj se na nevidljiv način povezuju prošlost, sadašnjost i budućnost. Pojedinačno, ali i ono zajedničko, intimno i univerzalno. U toj mreži otkrivamo kako ništa ne postoji izolirano. Kao što su planeti povezani gravitacijom, galaksije utkane u tkivo svemira, tako su i ljudi povezani vezama koje nadilaze prostor i vrijeme. Umjetnost Marijane Pažin Ivešić pokazuje nam da postojimo jedni kroz druge i da smisao našeg postojanja nije u izdvojenosti, nego u zajedništvu, u svijesti da smo dio neke veće cjeline. Na kraju, njezina mreža nije samo likovna konstrukcija, to je životna filozofija, podsjetnik da je sve u univerzumu, pa i ljudski duh, utkano u istu tkaninu. U njoj nema rubova, ani središta. Postoji samo beskonačno, a to je širenje, rast i povezivanje. Hvala vam što ste došli večeras u Muzej Đakovštine, hvala vam što prisustvujete otvorenju ove, nadam se, da osjećate jedne predivne izložbe. Za kraj bih htio zahvaliti ravnateljici
Marini Božić na suradnji, hvala ustanovi Muzeja Đakovštine, hvala gradonačelniku na podršci. Posebno velika hvala ovdje prijatelju dragom doktoru znanosti Igoru Lojnjaku na pomoći oko realizacije ove izložbe. Hvala našem ravnatelju koji večeras nije mogao biti ovdje, ali vas sve srdačno pozdravlja i čestitam Marijani Pažin Ivešić na ovoj prekrasnoj izložbi. Hvala. Hvala Vladimiru na ovim prekrasnim riječima, a sada bih zamolila samu umjetnicu da nam se obrati. Dobro večer svima, veliko mi je zadovoljstvo biti ovdje u muzeju Đakovštine i veliko hvala svima vama što ste došli na moju samostalnu 16. izložbu. Svakako se zahvaljujem i zahvaljujem Muzeju Đakovštine, ravnateljici Marini Božić koja je organizirala ovako lijepu jednu izložbu. Također želim pozdraviti ovom prigodom gradonačelnika Đakova. Također, svi oni koji su organizirali, sudjelovali u organizaciji ove izložbe, dali su mi jednu veliku podršku. Kao što sam već spomenula, Muzej Đakovštine, ravnateljicu Marinu Božić, tu je naravno i profesor Igor Lojnjak, također Muzej moderne umjetnosti u Mostaru sa ravnateljem Marinom Ivanovićem i veliko hvala. Već smo čuli profesora Vladimira Filipovića koji je jedno kustos ove izložbe, koji je obogatio moju izložbu svojom velikom odličnim predgovorom u katalogu izložbe. Veliko vam hvala što ste došli i nadam se da ćete uživati u ovim radovima. Hvala vam. Prije nego što dam riječ gradonačelniku da otvori izložbu, potrebno je napomenuti da je izložba otvorena do 6. listopada. Slobodno dođite, u miru i tišini promotrite još jednom ove radove, uživajte u njima. Sigurna sam, uvjerena sam da će u vama potaknuti duboke emocije, promišljanja i dijaloge sa samim sobom. Pa evo, ja bih sada dala riječ gospodinu Marinu Mandariću, gradonačelniku, da otvori ovu izložbu. Hvala. Hvala ravnateljice, dobra večer svima, poštovane Đakovčanke i Đakovčani, domaći ja bih rekao, mnoga poznata lica koje se često srećemo ovdje u prostoriju Muzeja Đakovština. Pozdravljam i naše večeras goste, gospodina Filipovića i gospođu Pažin Ivešić koji su nam došli iz Bosne i Hercegovine, iz Hercegovine ili iz Mostara. Dobrodošli nam u grad Đakovo, u srce Slavonije. Naš Muzej Đakovštine, osim što često i rado ugošćava radove autora ovdje, ajde recimo lokalno, regionalnih, slavonskih, rado ugošćavamo i radove mladih umjetnika iz ostalih krajeva diljem Hrvatske, u ovom slučaju iz Hercegovine, iz Mostara, i uvjeren sam da će i večeras posjetitelji na izložbi i oni koji će sve do 6. listopada doći pogledati vašu izložbu, uživati u radovima koje ste nam pripremili ovdje večeras, a evo i Đakovčanima i svim gostima u gradu Đakovu jedna dodatna ponuda u ovom razdoblju, kraja ljeta, početka jeseni, kad se svi nekako vraćamo u kolotečinu, malu počinje škola, godišnji odmori su već iza nas, zaboravili smo na njih. Hvala vam što ste pripremili ovu izložbu i ugostili kvalitetno kao još jedna dodatna ponuda grada Đakova. Uživajte u izložbi i proglašavam ju otvorenom. Hvala.